Činjenica je da je ne samo u Hrvatskoj, ako pratite, dakle, su učestale te dojave koje su na sreću, hvala Bogu, sve se do sad pokazale lažima, a međutim, kao što znate, mi, pogotovo policija, ne može ništa prepustiti slučaju, niti može umanjiti rizik koji može doći za sve naše građane ispod takvih dojava. Uglavnom, sve naše institucije rade na tome, vrlo intenzivno. Policija, naravno, provodi kriminalističko istraživanje u partnerstvu ne samo sa ostalim službama u Hrvatskoj, prije svega sa sigurnosno-obavještajnom agencijom, već i nekoliko sastanaka je bilo i sa predstavnicima trgovačkih centara. Ja sam jutros razgovarao i sa predsjednikom Hrvatske gospodarske komore i sa gospodinom Zorićem, ali i sa čelnikom sektora velikih trgovina, gospodinom Čupićem. Mislim da ćemo uskoro imati još jedan sastanak. Ja ne mogu previše o detaljima zbog toga što se provode kriminalistička istraživanja, međutim, postoje modeli kojima moramo pristupiti zajednički kako bismo zapravo izbjegli ono što je barem do sad se pokazao kao glavni cilj onih neodgovornih ljudi koji upućuju takve poruke, a to je da se izazove nemir, da se izazove možda i panika. To se uspješno do sada saniralo, međutim, mi radimo vrlo intenzivno i sa našim partnerima iz Europe, sa Europolom i sa Interpolom, s obzirom da, kao što znate i kao što je već bilo negdje i objavljeno, da domene sa kojih se upućuju takve poruke su iz nekih drugih zemalja koje, eto, u posljednje vrijeme na različite načine, barem neke od njih, upućuju poruke koje bi i takozvane lažne vijesti koje imaju za cilj da se uznemiri hrvatske građane, uključujući primjerice i ono od jučer ili prekjučer o broju poginulih Hrvata. Međutim, kao što sam kazao, mi cijelo vrijeme vodimo jednu intenzivnu komunikaciju sa svima kojih se ovo tiče, a tiče se svih institucija. Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno policija, tu ima itekakvu ulogu.